Doviđenja, pozdrav i dobrodošli u Innovation. Ja sam vaša voditeljica Lynn Vlahmajer i hvala što ste se pridružili. A sada, što ako bi vaša kava, pa čak i sastojci u vašoj hrani, bili uzgojeni u laboratoriju? Izraelske tvrtke koriste biotehnologiju i umjetnu inteligenciju kako bi ponovno stvorile hranu na molekularnoj razini, premještajući proizvodnju s farmi u laboratorije. Večeras govorimo o biotehnologiji, ali prvo naše najvažnije vijesti. Sva znanost crnog vina bez vina. Bioharvest Sciences stvara spojeve iz grožđa bez alkohola, šećera ili poljoprivrede. Snažan izraelski šekel dodatno pritišće izvoznike, baš u trenutku kada velike tehnološke tvrtke otpuštaju tisuće radnika i restrukturiraju se kako bi se prilagodile eri AI-a. Nakon izvješća koje je optužilo Metu da je potajno dodala prepoznavanje lica svojim pametnim naočalama, tvrtka Marka Zuckerberga sada je izbrisala taj sustav. A što ako budućnost poljoprivrede uopće ne uključuje polja? Izraelska biotehnološka tvrtka uzdaja vrijedne biljne sastojke unutar bioreaktora s ciljem da transformira način na koji proizvodimo zdravstvene, prehrambene, pa čak i farmaceutske proizvode. Dok koristi samo djelić zemlje i vode potrebne za tradicionalnu poljoprivredu. Za više informacija sada mi se pridružuje izvršna direktorica Bioharvesta Zaki Rehav. Zaki Rehav, hvala vam puno što ste mi se danas pridružili. Vi zapravo uzgajate spojeve biljaka. Uzgajate li još uvijek i same biljke u laboratoriju ili se samo fokusirate na izdvajanje molekule? Ne, mi ne uzgajamo nikakve biljke, ne kultiviramo ništa. Uzimamo izvorne stanice, uzimamo ih iz biljke i više nikada ne vidimo tu biljku. Mi zapravo uzgajamo samo produktivne stanice koje stvaraju te vrijedne spojeve koje tražimo. Mi smo ostvarenje onoga što je Hipokrat rekao prije otprilike 2000 godina. Neka hrana bude tvoj lijek i lijek neka bude tvoja hrana. Dakle, naše AI mogućnosti u kombinaciji s našom programabilnom biologijom omogućuju nam da zaista izvučemo iz prirode najkorisnije spojeve i učinimo ih snažnijima, dostupnijima i ujednačenijima. Opet, bez korištenja ni djelića zemlje ili bilo čega sličnog, i uz korištenje sićušnog djelića potrebne električne energije, vode i zemljišta. Možete li mi reći koliko su troškovi smanjeni i koliko je smanjena potrošnja vode? Koliki je zapravo utjecaj na okoliš? Radi se o dva reda veličine. Radi se o otprilike 100 puta manje električne energije, zemlje ili vode potrebne za istu količinu sastojaka. Dakle, uspoređujemo isto s istim. Gledamo koliko bi mi trebalo grožđa, koliko vinograda, koliko zemlje, koliko vode i koliko električne energije. U usporedbi s istom količinom sastojaka koju proizvodim, radi se o faktoru od otprilike 100. Kako planirate povećati svoju proizvodnju? Jer imamo i druge tvrtke diljem svijeta koje također pokušavaju ono što vi radite. Ali kako je moguće povećati proizvodnju vašeg proizvoda tako da smanjite troškove i zapravo postignete uspjeh? Razvili smo vlasničku platformu koja koristi umjetnu inteligenciju, automatizaciju, računalni vid i programabilnu biologiju. Proveli smo 15 godina usavršavajući ovu platformu i zato možemo pokriti više industrija. Vrlo smo konkurentni cijenom. Do sada nismo vidjeli ništa na razini na kojoj mi proizvodimo. Dakle, sve se svodi na opseg proizvodnje i nadamo se da ćemo konkurente držati u stalnoj utrci za nama. Dok oni postignu ono što mi radimo danas, mi ćemo već biti napredniji i raditi, znate, za red veličine bolje. Ali opet, kao što sam rekao, koristimo programabilnu biologiju, koristimo umjetnu inteligenciju, koristimo računalni vid i imamo vrhunske stanične biologe koji dan i noć zaista usavršavaju ono što radimo, a mi smo fokusirani samo na biljne stanice. To je također jedna od naših snaga, zadržavanje fokusa na biljkama. Dakle, objasnite mi svoje proizvode, jer koliko sam shvatila, vi se fokusirate na ovaj dodatak prehrani od grožđa. Što je to? Dakle, to je zapravo samo jedan proizvod od mnogih koje razvijamo. Mislim, mi smo tehnološka platforma, ali dopustite mi da se na trenutak usredotočim na Viniju. Vinija je naziv, komercijalni naziv ovog proizvoda koji je
sjajan primjer onoga što nazivamo preciznom botaniku. To je sastav baziran na stanicama crvenog grožđa. Inspiriran je francuskim paradoksom, usput rečeno, što je opažanje da Francuzi održavaju dobro kardiovaskularno zdravlje. Unatoč bogatoj prehrani, to je korist povezana s polifenolima koji se nalaze u crvenom grožđu i crnom vinu. Dakle, ono što mi radimo je da zapravo uzgajamo stanice koje sadrže visoku koncentraciju tih polifenola. Jedan od njih je dobro poznat kao resveratrol. I mi povećavamo, naši bioreaktori su sposobni povećati, zato dobivamo tu količinu. A u jednoj kapsuli koja sadrži 400 mg ovog praha, to je ekvivalentno sa 1000 grozdova. Morali biste pojesti 1000 grozdova sa svom tom količinom šećera ili popiti cijelu bocu vina da biste dobili ono što ćete dobiti u jednoj jedinoj kapsuli koju uzimate svakodnevno. Dakle, to je ono što i osim tog proizvoda imamo i druge proizvode koje razvijamo u različitim područjima, a ne samo u nutraceuticima. Zato što također planirate proširiti se i na prehrambene proizvode u budućnosti ili ćete se samo koncentrirati na dodatke prehrani? Ne, mi smo već u prehrambenoj industriji. Mislim, bavimo se i hranom, kao i farmaceutikom i mirisima. Imamo više projekata koji se odvijaju istovremeno. Za prehrambenu industriju imamo 2 zaslađivača koja razvijamo sa jednom od najvećih tvrtki u industriji zaslađivača, Tate i Lyle. Oni su smješteni u Ujedinjenom Kraljevstvu i Sjedinjenim Američkim Državama. Imamo 2 molekule koje razvijamo za njih. Razvijamo molekulu za miris, koji je tržište vrijedno 15 milijardi dolara godišnje. Također razvijamo molekulu šafrana, koja bi se koristila i za hranu i za nutraceutiku. Šafran je jedan od sastojaka koji se kulinarski koristi i jedan je od najskupljih, a 90% ga raste u Iranu. Dakle, u ovom slučaju postoje i geopolitička pitanja. Kako smo sposobni proizvoditi šafran i prodavati ga i u području dodataka prehrani, kao i u prehrambenoj industriji? Direktore BioHarvesta Zaki Rehab, hvala što ste danas bili sa mnom. Hvala što ste me ugostili, hvala vam. Sada ostajemo u laboratoriju jer ovdje, u naciji startupa, nešto se kuha u svijetu čokolade i kave. Zbog globalnog zagrijavanja i uništavanja prašuma, uzgajivači kakaa i kave diljem svijeta ostaju bez resursa. Voditeljica i dopisnica i24 News English Emily Francis posjećuje 2 tvrtke gdje razvijaju ukusno i isplativo rješenje, pritom mameći naše okusne pupoljke. Želite li čokoladu? Hvala. 9 od 10 ljudi na svijetu ima slabost prema čokoladi. Moja mama je uvijek govorila, život je kao kutija čokolada. Nikad ne znaš što ćeš dobiti. Međutim, Kakao se suočava s rizikom od izumiranja. Do 2050. više od 50% zemljišta za uzgoj kakaa neće biti pogodno za proizvodnju zbog klimatskih promjena. iako je zrno staro 5000 godina, poteklo iz amazonske prašume i plemena su ga nazvala hranom bogova. U moderno doba Zapadna Afrika proizvodi oko 80% svjetske zalihe. Prašume presušuju alarmantnom brzinom, a dug i ustajao proces transporta i prerade ostavio potrošače nezadovoljnima. Problem u načinu na koji se danas uzgaja je taj što se mnoge te dobre stvari razrijeđuju tijekom prerade kakaa. Zaista gubi mnogo tih bioaktivnih tvari. Inovativni izraelski startup Kokomoto pokušava regenerirati zrno dok istovremeno mami naše okusne pupoljke. Umjesto da uzgajamo stablo kakaa u prirodi 6 ili 7 godina i na kraju koristimo samo zrno, mi kažemo da to ne moramo raditi. Možemo imati lokalnu proizvodnju. Možete staviti biljku kakaa bilo gdje u svijetu izvan ekvatora, vrlo blizu tvornicama koje već proizvode. Plurit je jedna od najvećih platformi na svijetu za proširenje stanica. Mi jednostavno znamo kako proširiti stanice. To je ono što volimo raditi. Ovdje u biotehnološkoj tvrtki Pluri sa sjedištem u Haifi, ovi bioreaktori oponašaju uvjete okoliša iz prirode. I to je kao u redu, ovo je kao sat iz prirodoslovlja. Stavljamo stanice u ovu posudu i zatim zapravo dolazi do perfuzije medija. Medij je hrana koja je stanicama potrebna za prehranu. Kao pšenicu hranimo stanice ovim kondicioniranim medijem. Isto vrijedi i za kavu.
Coffeesha je još jedan startup gdje ova patentirana tehnologija proširenja stanica također preuzima tamo gdje priroda staje. Naš proces u smislu održivosti je mnogo učinkovitiji u usporedbi sa konvencionalnom poljoprivredom, gdje vam je potrebna ogromna količina vode. I usput, svaka pojedinačna šalica espresa koju popijete zahtjeva 140 litara vode. Ono što razvijamo je rješenje koje omogućuje proizvodnju kave na način koji zaobilazi sve izazove. Postojeći dugotrajan proces koji troši puno energije također nam izvlači novac. To je dramatično povećalo potražnju, ukupnu potražnju za kavom. A s druge strane imamo probleme s opskrbom koji postaju sve gori i gori. Dakle, potražnja raste, a ponuda opada. Kava je roba kojom se trguje na burzi. Zapravo tijekom posljednjih 5 godina vidimo ogroman porast cijena. Također i veliku volatilnost. Sada se nam se šalice mogu puniti svaka 3 tjedna. Iz jednog sustava godišnje moći ćemo proizvesti količinu kave koja je ekvivalentna s više od 500 milijuna biljaka kave. Ovo je naš proizvod. Ovo je kava na bazi stanica, sušena kava na bazi stanica. Ono što ovdje vidite, to je u obliku praha. Prženje i priprema kave stvar su osobnog izbora, a u to ćemo se uvjeriti uz jutarnju šalicu kave. Da, dobro miriše. Drugačije. Da. To je slađe. Da. Slađi miris. Tako je. Moj nos radi. Što više, pomaže smanjiti ugljični otisak na našem planetu. Jedno od pitanja koje su nam postavili je: idete li? Hoće li vaša tehnologija zamijeniti konvencionalne i postojeće plantaže kave, farmere i poljoprivredu? I odgovor je apsolutno ne. Emily Francis tamo. Sada, prelazeći iz biotehnologije i iz Hollywooda na društvene mreže, nova generacija AI alata mijenja način na koji se stvaraju vizualne priče. Platforme poput Kadabre koriste generativnu umjetnu inteligenciju za pretvaranje teksta u filmske scene, što otvara pitanja o budućnosti samog filmskog stvaralaštva. Za više informacija sada mi se pridružuje Majtol Salah, vi ste osnivač Kadabre. Hvala što ste mi se danas pridružili. Za gledatelje kod kuće, čime se točno bavite? Pozdrav, moje ime je Majtal Salah, dolazim iz Izraela i stvorila sam Kadabru, što je AI platforma koja omogućuje svima da stvaraju samo uz pomoć svoje mašte. S ovom platformom mogu svaku svoju maštu pretvoriti u pravi i živi video. Znači, svi je mogu koristiti? Svi je mogu koristiti. Napravljena je za ljude koji žele koristiti umjetnu inteligenciju i sami stvarati. To je platforma koja okuplja sve najbolje AI modele na jednom mjestu. Imaš li primjer korisnika koji je napravio nešto što ti je posebno zapelo za oko? Da, imam. Da, imam jednu kreatoricu koja je oduvijek željela napraviti dječji film i sve slike ima u svojoj glavi, ali nije ga mogla sama napraviti. Zato ga je napravila s Kadabrom. Kao u ovom filmu možemo vidjeti medvjeda kako se penje uz prozor. To je zaista prekrasna 2-minutna kreacija koja je u potpunosti nastala u Kadabri. Pa kako onda rješavate autorska prava? Modeli se time bave. Mi samo pružamo alate. Mi samo pružamo alate i ljudi znaju šta mogu očekivati. Oni pišu pjesme koje su zaista točne i ne koriste nešto što ne bi smjeli. Budućnost filmske industrije, bez sumnje. Majtol Salah, vi ste osnivač Kadabre. Hvala vam puno što ste danas bili s nama. Hvala vam puno. Sada izraelsko gospodarstvo i dalje prkosi očekivanjima. Unatoč gotovo 2 godine, zapravo skoro 3 godine rata i rastućem financijskom pritisku na mnoga kućanstva, šekel je ojačao u odnosu na dolar, što je izazvalo zabrinutost izvoznika, pa čak i intervenciju Banke Izraela. Ono što se čini znakom snage također stvara nove izazove. Izraelski šekel snažno raste. Valuta je znatno ojačala u posljednjih nekoliko mjeseci, potaknuta povjerenjem investitora i otpornošću izraelskog gospodarstva unatoč mjesecima sukoba.
Ta je snaga postala toliko izražena da je Banka Izraela nedavno prvi put nakon mnogo godina intervenirala na valutnom tržištu, kupujući stranu valutu kako bi usporila rast šekela. Ali veća priča nije sama intervencija. Gospodarstvo je toliko snažno, a visokotehnološki motor toliko moćna da sve ide dobro. Ta snaga pomaže podržati šekel, ali ne koriste svi od toga. Snažna valuta znači da izvoznici dobivaju manje šekela za svaki dolar ili euro zarađen u inozemstvu, što smanjuje dobit i čini izraelsku robu skupljom na međunarodnim tržištima. Proizvođači su upozorili da bi, ako se trend nastavi, to moglo naštetiti konkurentnosti i utjecati na gospodarski rast. U međuvremenu, mnoga izraelska kućanstva i dalje osjećaju financijske posljedice rata. Nedavna istraživanja pokazuju da je otprilike svaki treći Izraelac doživio pad prihoda, dok se obitelji nose s većim troškovima, nesigurnošću i dugotrajnim gospodarskim posljedicama sukoba. I dok Središnja banka možda pokušava utjecati na smjer valute, neki ekonomisti kažu da tržišne sile na kraju imaju posljednju riječ. Možete se kratko igrati s valutom. Dugoročno gledano, tržišta će prevladati. Za sada, snažan šekel šalje poruku povjerenja u izraelsko gospodarstvo. Pitanje je, hoće li ta snaga nastaviti poticati rast ili će postati teret za izvoznike i obitelji koji su već pod pritiskom. Rast šekela možda je znak povjerenja investitora, ali ekonomisti kažu da će kreatori politika morati pažljivo balansirati između očuvanja tog povjerenja i zaštite poduzeća koja ovise o prodaji u inozemstvu. Dakle, snažno gospodarstvo da, ali upravo taj snažan šekel također stvara pritisak na izraelski tehnološki sektor, dok se tisuće radnih mjesta ukidaju, a tvrtke žure prilagoditi se eri umjetne inteligencije. Izvještava Nikol Zedek. Izraelske tehnološke tvrtke suočavaju se s novim valom otkaza, ali ono što ovdje vidimo moglo bi biti puno veće od toga. Dramatična promjena u načinu na koji je izgrađen izraelski tehnološki sektor. Neke od najpoznatijih tvrtki u zemlji trenutno smanjuju broj zaposlenih i restrukturiraju se oko umjetne inteligencije. Sada, glavna vijest ovdje je Wix. Da, izraelski div za izradu web stranica. Smanjuju broj zaposlenih za oko 1000. To je 20% njihove globalne radne snage za tvrtku koja postoji već 2 desetljeća. Razlog je dvostruk. S jedne strane to je zapravo zbog snažnog šekela. Kako šekel jača u odnosu na dolar, plaće i operativni troškovi u Izraelu zapravo su skuplji za tvrtku koja većinu svojih prihoda ostvaruje u dolarima. A s druge strane, izvršni direktor Wixa rekao je da umjetna inteligencija prisiljava tvrtku da postane brža, učinkovitija i organizacija s manje hijerarhije. Iako je ovo možda jedno od glavnih vijesti u posljednje vrijeme, Wix nije jedina tvrtka koja trpi udarac. Financijsko-tehnološka tvrtka Rapid provodi restrukturiranje i stavlja umjetnu inteligenciju u središte svog poslovanja, dok se navodno i Amdocs priprema otpustiti 10% svoje globalne radne snage. To bi moglo utjecati na 3000 zaposlenika, 100 njih su ovdje u Izraelu. Ali nisu samo ove velike korporacije koje su pogođene. Neke od manjih, manje poznatih organizacija također trenutno osjećaju posljedice. Zapravo, AI21 Labs startup koji je bio predstavljen upravo ovdje u Innovation Nationu, prema novim izvještajima priprema se otpustiti 60% svog osoblja kako bi preusmjerio fokus na svoju platformu Maestro AI Agent. Ono što sada vidimo je šira slika, a to je da su izraelske tehnološke tvrtke pod pritiskom s dvije strane. S jedne strane ovdje imamo jačanje šekela. Izraelska jaka valuta šteti izvoznicima, a mnogi troškovi su u šekelima, dok prihodi dolaze u dolarima. S druge strane, tu je umjetna inteligencija. Ove tvrtke su pod pritiskom da dokažu kako mogu uključiti umjetnu inteligenciju kako bi smanjile svoje poslovanje i broj zaposlenih. Dakle, šira slika ovdje je da bi AI revolucija već mogla utjecati na tehnološki sektor i mogli bismo svjedočiti nekim od tih velikih promjena. Ali pitanje je jesu li ovo samo kratkoročni troškovi ili izraelski tehnološki sektor doista iznutra mijenja načine na koji dugoročno gradi te tvrtke. To je nešto što ćemo morati i dalje pratiti. Ako pogledamo dalje, bojište u Ukrajini postalo je laboratorij za neke od njih dron tehnologija na svijetu. Sada, nakon što je dron prešao u latvijski zračni prostor, Baltička država traži odgovore u tim ratnim inovacijama.
Kako dronovi postaju jedno od ključnih oružja modernog ratovanja, zemlje diljem Europe traže nove načine za obranu svog zračnog prostora. Ta promjena bila je vidljiva u Latviji, gdje je francuski borbeni avion srušio dron koji je ušao u zračni prostor zemlje iz Rusije. No dužnosnici kažu da oslanjanje na skupe borbene zrakoplove i projektile za presretanje jeftinih dronova nije dugoročno rješenje. To je vrlo neracionalna stvar. To je vrlo neracionalan način obaranja dronova vojnim borbenim zrakoplovom zbog cijene projektila i svih tih dodatnih troškova koji dolaze s tim. Vrlo je dobro što imamo takve sposobnosti i dokazujemo da te sposobnosti funkcioniraju i u Estoniji i u Latviji. Ali u budućnosti takvo rješenje nije dovoljno. Zato Latvija trenutno stavlja naglasak na sporazum o dronovima. Ovo je glavni sporazum o suradnji s Ukrajinom, koja je trenutno jedina zemlja na svijetu koja je dokazala da je sposobna obarati dronove s najvećom preciznošću i tehničkim mogućnostima. To je Ukrajina, nitko drugi. Rat u Ukrajini ubrzao je razvoj jeftinijih i učinkovitijih tehnologija za borbu protiv dronova, od sustava elektroničkog ratovanja do specijaliziranih presretača dronova. Sada te inovacije s bojišta privlače pozornost diljem Europe, a Latvija traži bližu suradnju s Ukrajinom, dok se članice NATO-a prilagođavaju novoj eri zračnih prijetnji. Upad drona najnoviji je podsjetnik da izazov s kojim se vojske suočavaju više nije samo otkrivanje neprijateljskih dronova, već pronalaženje pristupačnih načina za njihovo zaustavljanje. Sada prelazimo na neke viralne tehnološke vijesti. Može li osoba koju sretnete na ulici odmah znati tko ste? No, izvješće kaže da je Meta tiho dodala kodove za prepoznavanje lica u softver povezan s njihovim pametnim naočalama, što ponovno budi zabrinutost zbog budućnosti u kojoj bi nadzor potpomognut umjetnom inteligencijom mogao postati dio svakodnevnog života. Za više informacija sada mi se pridružuje dopisnica i 24 News Jodi Nicanovic. Jodi, hvala što si mi se danas pridružila. Što mi možeš reći o ovoj funkciji koju je Meta dodala svojim pametnim naočalama? Dakle, za sada očito ne može učiniti puno toga. Zato što je Meta odbila komentirati izvješće i čini se tiho izbrisala tu funkciju iz aplikacije Meta AI koja pokreće naočale. Ali prilično je zastrašujuće pomisliti da dok hodate ulicom možete identificirati ljude i dobiti informacije o njima u stvarnom vremenu. To izaziva popriličnu zabrinutost među stručnjacima za privatnost. Mislim, navikli smo na kamere posvuda, ali sama pomisao da netko tko prolazi pored vas može odmah znati tko ste, ipak je pomalo zabrinjavajuća. A činjenica da odbijaju komentirati to možda je još veći razlog za zabrinutost. Pa i to što je izvješće upravo objavljeno, a onda su ga odmah obrisali. Sljedeći dan nema ga više. Da, to je kao da priznaješ krivnju. Da. Ali kako su to onda napravili? Zato što samo pregledavaju sve društvene mreže i onda mogu identificirati osobu po licu s profila na društvenim mrežama. Da, čini se da je nešto tako. Ali mislim da je to još dosta daleko. Ako i planiraju dodati nešto takvo, to nije nešto o čemu se moramo brinuti u skoroj budućnosti. U redu, a Siri dobiva nadogradnju. Što možemo očekivati? Da, Apple će uskoro održati svoju svjetsku konferenciju za programere. I jedna od najviše spominjanih nadogradnji je za Siri. Siri, kako znamo, uglavnom ima dobre namjere. Ali da. Ne radi ništa. Ne. Nije baš sjajno. Zapravo sam ga potpuno isključila. Ne želim ga. Nikad ne radi. Ne želim to. Da. Dakle, Apple je počeo pretvarati Siri u asistenticu koja je sposobnija stvarno pomoći, razumjeti kontekst, obavljati zadatke i prirodnije se integrirati s aplikacijama i uslugama. Na iPhoneu, iPadu, Macu i tako dalje. A nova, obnovljena Siri zapravo će koristiti Googleov Gemini AI kako bi bila pristupačnija korisnicima i zapravo funkcionirala, ako to tako možemo reći. Također postoje izvješća da će postojati zasebna Siri aplikacija, što je slično kao ChatGPT, sam Gemini, Claude. Opis se nastavlja. Nadam se da će postati onaj osobni AI asistent kojeg svi želimo imati. I na kraju postoji trend gdje tehnološke tvrtke zapravo koriste tehnologiju kako bi nas odmaknule od tehnologije. Kako to funkcionira? Da, izgleda da bi Silicijska dolina sada htjela da manje koristimo svoje mobitele. Postoji jedan startup koji se zove Board, što je, koliko sam shvatila, ploča za igru
koja se može mijenjati ovisno o tome koju igru želite igrati. I fokusira se na igre uživo i društvena iskustva, te općenito okupljanje ljudi umjesto da budu na svojim mobitelima. I postoji još jedna stvar koja je prilično zanimljiva, a zove se Cyberdeck. Tako sada ljudi stvaraju računala koja žele koristiti za izlazak van umjesto da ostaju unutra. I sviđa im se jer su poput retro računala i uradi sam projekata. I potiču korisnike da zaista izađu van i sjede na travi sa svojim računalom i drugim ljudima. Wow, sve postaje tako komplicirano ovih dana. Dakle, zapravo nam treba tehnologija da nam kaže da moramo izaći van, ali s tehnologijom koju oni prave i razvijaju. Ne. Uvijek je u pitanju neki novac. Uvijek sam mislila da nas varaju. Da. U redu, pa Đodinica Novic, dopisnica i24 Newsa, hvala što ste danas bili sa mnom. Hvala. I to je sve za danas. Ja sam vaša voditeljica Lynn Vlamer. Pridružite nam se sljedeći tjedan u potpuno novoj epizodi Kin Innovation. Hvala što ste gledali i želim vam lijep dan gdje god da jeste. Iz Tel Aviva.